Počela je gradnja drugog mosta koji će povezivati kompleks Slane Banje i Panonike sa centralnim gradskim parkom i Korzom. Riječ je o pješačkom mostu, projektu vrijednom 278.000 konvertibilnih maraka, čija izgradnja će trajati 60 dana. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Radi se o vezivanju rekreativnog, ali i kulturno-istorijskog prostora Slane Banje sa pješačkom zonom, istorijskom jezgrom Tuzle. Mi smo ranije imali plan da to bude kao jedan poklopac, jer nam presjeca to carstvo pješaka, nam presjeca sjeverna saobraćajnica. Opredijelili smo se naknadno za jeftiniju, a dovoljno funkcionalnu varijantu. Postojeći most, onaj bijeli most za automobile i pješake, veže kompleks Slane Banje sa zapadnim dijelom Korza, sa Trgom Slobode i tamo gradskom ulicom, a nismo imali vezu sa istočnim dijelom Korza. Sada kompleks Slane Banje definitivno kao jedno neprekinuto carstvo pješaka vežemo ovim mostom sa kompleks Slane Banje i Slanih jezera sa istočnim dijelom Korza. Osim pomenutog, uskoro će početi i gradnja pješačkog mosta koji će povezivati Stupine i Zlokovac. Osim ovoga mosta, mi idemo i sa mostom koji veže Zlokovac Stupine. Tu je sve završeno i kad smo dogovorili sufinansiranje sa USAID-om, USAID je rekao da moraju biti liftovi za invalide. Pri kraju je to do projektovanje i onda idemo i u gradnju tog mosta. Pješačkog, opet pješačkog mosta. Kolegij gradonačelnika je utvrdio i prijedlog odluke o uspostavljanju prava lične služnosti, prava stanovanja u stanu čiji je vlasnik grad Tuzla za dvije porodice. Jedna je porodica poginulog Zlatnog Ljeljana, a u drugom slučaju riječ je o porodici 100% ratnog vojnog invalida. Milena Petković, šef odjeljenja za boračko-invalidsku zaštitu u resornoj službi grada Tuzle. U cilju rješavanja stambenog pitanja pripadnika boračke populacije iz kategorije porodica poginulih dobitnika ratnog priznanja Zlatni Ljeljan i iz kategorije ratnog vojnog invalida sa oštećenjem organizma 100% prve i druge grupe, sačinjeni su ti prijedlozi odluka. Odluke su znači sačinjene na osnovu zakonskih propisa koji su navedeni u preambuli odluka i donesene su na taj način da se pokuša riješiti stambeno pitanje porodica, znači u korist porodica navedenih kategorija. Kada su pitanje stvarna prava, znači pravo lične služnosti, oni su na određeno vrijeme, znači nisu nasljedivi. Ovdje kada se uspostavlja pravo lične služnosti u korist porodice, u zakonu o stvarnim pravima stoji da je to znači ako je u korist porodice dok ta porodica ne izumre. Znači u korist porodice, a u našim slučajima porodicu čine članovi domaćinstva koji su navedeni u kućnoj listi na osnovu čega smo mi i sačinili prijedloge odluka. Kolegi je između ostalog utvrdio i prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o komunalnom redu. Omar Hadžić iz službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzle. Postojećim rješenjem ove odluke članom 51 bilo je predviđeno da uklonjeni objekti koji se na javnoj površini nalaze bez odobrenja, odnosno suprotno odobrenju ili sa odobrenjem čiji je rok istekao, da se isti uklanjaju od strane komunalnog inspektora o trošku korisnika. Nije bilo precizirano gdje se deponuju, odnosno odlažu takvi objekti, pa smo sada ovim rješenjem predvidjeli da se uklanjeni objekti deponuju na deponiju Desetine u Tuzli, a njihovo skladištenje i čuvanje povjerava se javnom komunalnom preduzeću Komunalac d.o. Tuzla. Osim toga, utvrđen je i prijedlog regulacionog plana Pecara 2, kao i prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o uslovima, držanju i načinu postupanja sa domaćim životinjama, kućnim ljubimcima i nezbrinutim životinjama, kojim je predviđeno da suvlasnici stambenog prostora ne moraju više jedni od drugih tražiti pisanu dozvolu za držanje domaćih životinja u zajedničkom prostoru, što je do sada bilo obavezno.